Premijerka Republike Hrvatske Jadranka Kosor tokom jednodnevne posjete Bosni i Hercegovini razgovarala je sa predstavnicima vlasti, stranaka koje predstavljaju hrvatski narod u državnim institucijama, kardinalom Vinkom Puljićem i visokim predstavnikom Valentinom Inckom. Mnoga otvorena pitanja moguće je riješiti, ali goruće je zaustaviti zloupotrebu dvojnog državljanstva. Na sastanku šefova vlada Bosne i Hercegovine i Hrvatske zaključeno da je jedno od ključnih pitanja koje se što prije mora riješiti postizanje dogovora kojim će se onemogućiti da osobe sa dvojnim državljanstvom izbjegavaju izdržavanje kazne u nekoj od zemalja. Sporazum koji je već parafiran ubrzo bi trebao biti i potpisan. Sužava mogućnost, kriminalcima iz jedne ili iz druge zemlje, sasvim je nebitno da napuštajući prostor jedne ili druge zemlje, nerijetko koristeći dvojna državljanstva, ucjenjuju vlade i vlasti. Tokom sastanka izražena je potreba zaključivanja i drugih sporazuma poput onog o imovinsko-pravnim odnosima, povratku izbjeglica i borbi protiv organiziranog kriminala. Razgovarano i o zaštiti imovine preduzeća Bosne i Hercegovine na prostoru Hrvatske, o terminalima u Pločama, kao i rješavanju preostalih graničnih pitanja. Tijekom ovoga mjeseca trebali bi se sastati naša povjerenstva koja će razgovarati, ja vjerujem se u konačnici i dogovoriti oko rješavanja preostalih graničnih pitanja. Nakon ovog premijerka Kosor susrela se i sa liderima dva HDZ-a i stranke Demokratske akcije. Iako na sastanku sa Čovićem i Ljubićem nije razgovarano o ujedinjavanju dva HDZ-a, hrvatska premijerka je ipak ukazala na potrebu za njihovom čvršćom saradnjom. Predsjednici dva HDZ-a ponovili su svoje stavove o mogućem ujedinjenju. Što tešnja suradnja, da tako kažem, na zastupanju hrvatskih interesa u Bosni i Hercegovini, hrvatskih političkih predstavnika je jamstvo i bolje pozicije Hrvata u Bosni i Hercegovini i jamstvo da će sama Hrvatska biti u stanju više pomoći, ali ni u kakvom institucionalnom izmjenju dogovoru. Da je moguće, mi smo oko toga pričali jako dugo, međutim da se nešto tako desi trebaju dvije strane. Lideri su iskoristili priliku i obavijestili hrvatsku predsjednicu vlade i o razgovorima koje vode sa zvaničnicima SAD-a i Evropske unije. Ja sam iznio stavove stranke Demokratske akcije o tom paketu i šta to znači, da se radi o onom dosta korektnom rješenju koje je dobar za sve, gdje niko ne gubi, ni Srbi, ni Hrvati, ni Bošnjaci. Predsjednica hrvatske vlade Jadranka Kosor održala je sastanak i sa visokim predstavnikom u Bosni i Hercegovini Valentinom Inckom. Incko je podcrtao važnost regionalne saradnje kao bitnog aspekta integracijskih procesa, te zahvalio premijerki Kosor na iskazanoj potpori Republike Hrvatske putu Bosne i Hercegovine u NATO i Evropsku uniju.